je li, kome sve i koje podatke odavao glavni administrator ravnateljstva policije i sam je postao predmet izvida svojih kolega. Posumnjali su da je otkrivao informacije o istragama protiv svojih poznanika i poznatom detektivu za mito obećao namještanje posla s MUP-om. U ravnateljstvu i ministarstvu tvrde radi se o izvidima u kojima provjeravaju indicije. Ana Mlinarić. Policija u lovu na krticu u vlastitim redovima. Sumnja je pala na Damira Ostermana, šefa razvoja tehnologije u MUP-u koji se u javnosti rijetko pojavljuje. Tijekom današnjeg dana će biti ili je već udaljen iz službe. To je standardna procedura, prije svega da ne bi utjecao na daljnji tijek postupka. Izvidi protiv Ostermana navodno idu u dva smjera. Sumnja se da je svojim poznanicima odavao informacije o istragama i to bivšem šefu zagrebačke POE Mariju Frlanu, koji je novinarku Helenu Puljiz pokušao ucijeniti da špijunira za službu, te poduzetniku Dinku Palcu. Prvi čovjek MUP-a nije zabrinut, nacionalna sigurnost, kaže, nije ugrožena. Bila bi kad bi nam se to događalo i da prolazi mimo nas, a da to nitko ne detektira. Osterman je na poziciji glavnog admina MUP-a imao uvid u sve baze, kaže bivši šef SOE. Svi podaci koji su na mreži MUP-a u računalima mogu imati pristup njima. To je vrlo opasna situacija. Osim odavanja podataka protiv Ostermana se navodno provode izvidi zbog pogodovanja neslužbeno najpoznatijem hrvatskom detektivu Siniši Patačku, koji je u javnosti često govorio o tajnama zanata. Vlasnik detektivske agencije Ostermanu je navodno platio oko 200.000 kuna mita kako bi za njega prilagodio natječaj za nabavku informatičke opreme za MUP. Na pozive se nije javljao, a nismo ga pronašli ni na adresi njegove privatne detektivske tvrtke. Ostermana, koji je godinama bio u ravnateljstvu policije i vodio sektor tehnologije, dobro poznaje bivši načelnik krim policije. Čovjek je uredno izvršavao sve svoje zadaće, nikakvih primjedbi, dapače, bio je cijenjen kao vrlo stručan u tom području. Osobe koje imaju pristup delikatnim informacijama, kaže, trebali bi prolaziti testiranje integriteta koje uključuje i poligrafsko testiranje. Ljudi koji imaju pristup visoko vrijednim informacijama se testira svakih nekoliko mjeseci da se vidi, dakle, da li su oni se u međuvremenu uvezali, povezali sa nekakvom kriminalnom scenom. Posljednjih 5 godina imali smo 5 slučajeva otkrivanja službene tajne, a protiv 400 policajaca vodio se disciplinski postupak, kažu iz MUP-a. Da li je sustav šupalj ili ne, mislim da još uvijek ima ljudi, nažalost, koji zloporabe sustav i koriste sustav za svoje neko kazneno djelo. A jesu li što istražitelji pronašli u pretragama domova i poslovnih prostora Ostermana, Patačka, Frlana i Palca, odredit će daljnji tijek postupka.